Assalamu alaikum poštovani gledatelji, gledate vijesti BIR televizije. Energoinvest je uputio Federalno ministarstvo energije, rudarstva i industrije zahtjev za poskupljenje prirodnog gasa za drugi kvartal 2026. godine u iznosu od 4,59%. Istovremeno rastu i cijene goriva u Bosni i Hercegovini. Stručnjaci pojašnjavaju da će to pokrenuti novi val inflacije. Brojna klizišta u Tuzlanskom kantonu prekinula su ključne putne pravce i ugrozila sigurnost stanovništva. Najteže je u Tuzli i Kalesiji, gdje su pojedine porodice već evakuisane, a nadležni upozoravaju na mogućnost dodatnog pogoršanja zbog najavljenih padavina. Vojno-politički analitičar Nedžad Ahatović upozorio je da Bosna i Hercegovina zaostaje u modernizaciji oružanih snaga u odnosu na susjedne zemlje. U kontekstu utrke u naoružavanju Ahatović pojašnjava da ona ne vodi automatski ka sukobu, ali da povećava ukupni sigurnosni rizik i stvara takozvanu sigurnosnu dilemu među zemljama regije. U Sarajevu je danas održana 48. redovna sjednica Vijeća muftija Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, kojom je predsjedavao Reis Ulema Husein Efendija Kavazović. Na dnevnom redu sjednice našlo se više važnih tačaka iz oblasti vjerskog, obrazovnog i administrativnog djelovanja Islamske zajednice. U Gazi Husrev-begovoj biblioteci u Sarajevu prikazan je dokumentarni film Bosanski vitez autora Tarika Hodžića, koji kroz ličnu priču preživjelog Srebreničanina Seada Delića istražuje historiju i identitet Bosne. U galeriji općine Novi grad Sarajevo otvorena je izložba Historija u kamenu Tarihi Sarajeva autora Emraha Seljacija. Izložba je upriličena povodom obilježavanja Dana grada Sarajeva, a posjetiocima donosi sarajevske priče iz minulih vremena koje su na poetski i kaligrafski način sačuvane u kamenu. Američki predsjednik Donald Trump upozorio je na potpuno rušenje iranskih elektrana i mostova u roku od nekoliko sati ako Hormuški moreuz ne bude otvoren do roka koji, kako je Trump naveo, ističe večeras. Američki predsjednik navodi da je iranski odgovor na američki prijedlog o prekidu vatre prenesen preko posrednika značajan, ali nedovoljno dobar. U pojasu Gaze sve veći broj djece ostaje bez roditelja dok se humanitarna situacija dodatno pogoršava. Priča 6 djece koja danas žive u sirotištu na jugu Gaze svjedoči o svakodnevnoj borbi za opstanak. Opširnije u večerašnjem dnevniku BIR televizije. Ostanite uz naš program. Assalamu alaikum.